Evo, na pitanje koje ste postavili Nikoli Grmoji, da što će kazati netko što smo danas bili na ovom sastanku. Ja kao gradonačelnik Sinja, gradonačelnik i livi i desni, cijepljeni i necijepljeni, svi mogu jasno kazati i postaviti pitanje i Branku Baču koji drža tiskovni Andreju Plenkoviću, da ćemo mi iz Cetinskog kraja, Dalmatinske zagore, Dalmacije, plaćati ovaj kriminal kod povećanje cijena vode koji je ugrožen i vodovod i dostava vode ne samo Sinja, cijelom splitskom bazenu. Od rijeke Cetine koja proizvodi 1000 megavata električne energije koja mora opskrbiti cijelu Dalmaciju. Ovdje nije pitanje livi i desni, ovdje je pitanje pljačke, kriminala i borbe za opstanak ljudi na ovim područjima. Pa šta brige nekog čovjeka u Sinju, je li on livi ili desni ako ga neko krade? Ovdje je bitno se izboriti da bude država poštena, transparentna i da budu jasna pravila i da se izborimo za opstanak ljudi. A neko da drži ruku na srcu, krade i predstavlja se domoljubom i da mi šutimo. Onda kakvi smo mi ljudi? Mi smo gori od njih. Nego u ovome trenutku nema druge izbori i pozivam sve da dođu na prosvjede. Ja osobno, ako ne smanjim cijenu kao gradonačelnik o struje za vode, ja ću osobno biti predsjednik otpora u Cetinskom kraju i prosvjeda. Osobno. Ovdje nije pitanje šta će neko nekome reći i koje ste vi svjetonazora, koje smo mi svjetonazora. Ovdje je pitanje borbe za pravednu i poštenu Hrvatsku.